predstavu. Ovaj svećenik krčke biskupije jedinstven je fenomen ne samo u hrvatskom narodu, već zadnjih godina u cijeloj katoličkoj crkvi u svijetu. Rođen je u Rijeci 1971. godine. On je stigmata, to jest u ovom čovjeku, u ovom slučaju, on je čovjek koji je na medicinski i znanstveno neobjašnjiv način dobio rane kao Isus na križu i nosi ih na sebi. Prigodom bogoslužja i molitava veličastnog Zlatka događa se također da Bog po njemu odgoni zle sile, čini čudesa, ljudski neobjašnjivo otrvljajući psihički i fizički bolesne, mijenjajući ljudi nabolje. Uvjereni smo da će se to događati i ovih dana ovdje, pa svi koji nešto tako doživite, svakako nas u misiji o tome informirajte. Veličastni Zlatko uz svoje stigme, koje tek same po sebi ne moraju biti znak visoke duhovnosti, posjeduje od Boga mu dane ove rečene, ali i druge darove koji su svojstveni velikim mističarima u crkvenoj povijesti. Zadnjih godina djeluje u duhovnom centru Betanija u svojoj biskupiji, redovito primajući svaki dana duhovne obnove raznolike ljude, ali po zamolbi i u organizaciji Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti i hrvatske branitelje i u domovi i udovica domovinskog rata, posebice od boljele od posttraumatskog stresnog poremećaja. Recimo i to da je veličasni Zlatko svjedočim i dobar kolega i vjeran prijatelj, a kao što mu je i sama osobnost, originalan je i slikar i kipar. Upravo je, odreću tajna, ali nije tajna, završio kip veliki pijetar. Gospa sjedi negdje, vidio sam na Velebitu, i drži mrtvog sina koji se preko Bosne i Hercegovine naslanja glavom na Dubrovnik. Velečasni Zlatko, kao naš predmolitelj ovih dana i neobični Boži miljenik, uz Božju pomoć povedi nas bliže Bogu, bliže samima sebi i bliže bližnjemu svome.